samim time državno će porast plaća znatno, pa jednako tako saborskim zastupnicima. Koje je vaše mišljenje? Svoje dobro ste najavljivali da bi svi zastupnici trebali imati 10.000 kuna. Jeste li dalje? Ne, mi, naš početni prijedlog bio da dobiju osnovicu, odnosno minimalnu plaću, ovisno o tome o njihovom pojavljivanju u Hrvatskom saboru, da im se povećava plaća do maksimalne razine plaće. To je ona, bio naš prijedlog u trenutku kada smo išli pokušati promijeniti sustav i povećati prisutnost saborskih zastupnika, onda su oni to sveli na razinu da eto plaćaju do 1.500 kuna mjesečno, ako slučajno fali 10 ili 30 dana, sjedno će samo izgubiti 1.500 kuna, to je mjesečni paušal. Oni su sada podigli cijene, odnosno podigli plaće i dužnosnicima iz razloga što su podigli plaće i drugim državnim, koliko razumijem, tijelima, odnosno zaposlenicima i službenicima, tako da su političari, odnosno saborski zastupnici, vladajući bili u tom paketu. Znači, neminomno, budući da su skupa u istome zakonu, ako sam dobro bio razumio, onda iz tog razloga je rasla i plaća. Ako me to pitate. Što znači da ako želite dignuti plaće drugim državnim službenicima, a ovi su u istome tom paketu, onda je neminovno da svima raste plaća. Pa ne znam, oni mogu napraviti novi zakon. Znači, ulaziti u novi zakon, pa vi imate problem što se već plaće državnih službenika, odnosno koeficijenti, odnosno način upravljanja, ne donosi već godinama. Šta da vam drugo kažem? Može se puno toga, može li se napraviti kvalitetnije zdravstvo? Može. Zašto se ne napravi? Dakle, šta sa tim vašim prijedlogom? Možete nam ono aktualizirati? Naš je prijedlog bio dan, odbili ga, isti je sastav Hrvatskog sabora, više ili manje, teško da će ga ovaj put uvažiti, ali možemo mi pokušati ponovo. Pa će rast plaća do 1.000 kuna, to će vam to dobro doći? Ma vjerujem da će svakome dobro doći. Bi li ja volio da raste plaća za 1.000 kuna ljudima koji imaju niže plaće? Da, rađe nego meni. I to nije populizam, ja to stvarno mislim. I to je ono što predlažem cijelo vrijeme za kada je bio i proračun, kada je predsjednik Vlade bio u Hrvatskom saboru, ja sam tražio da se smanji porez na dohodak, da se poveća porezni odbitak na 5.000 kuna, da se da fiksni dječji doplatak, ne da meni rastu plaća, nego da upravo ljudima koji imaju srednje i niže plaće, da njima raste plaća. Jel ima zato Hrvatska Vlada novaca? Ima. Pa Hrvatska Vlada je dobila u zadnjih godinu dana, u odnosu na onu godinu prije toga, 28 milijardi kuna veće prihode. 28 milijardi kuna. Dakle, imaju novaca. Je li oni mogu smanjiti porez na dohodak? Mogu. Visoko obrazovani, srednje obrazovani ostajat će u Hrvatskoj. Je li mogu povećati porezni odbitak na 5.000 kuna? Mogu. Što znači da će svima sa onim najnižim plaćama rasti plaća barem 1.000 kuna? Je li mogu dignuti, odnosno napraviti fiksni dječji doplatak? Pa da svako dijete vrijedi isto? Mogu. Kad uzmete samo ove tri mjere, ljudima srednjih i nižih primanja rasla bi mjesečni kućni budžet za barem 3.000 kuna. Je li to Vlada može napraviti? Može, ima novaca. Zašto neće? To morate pitati predsjednika Vlade. I da se mi razumijemo, sve ove mjere, osim dječjeg fiksnog doplatka, što je po meni pravedna stvar za napraviti, sve te mjere vam HUP predlaže. Pa evo, ako ne vjerujete Mostu, vjerujte HUP-u. Vjerujte stručnjacima. Vjerujte im, u još jednoj stvari dolazi jako teška godina. A Vlada se češlja.